Šta se odesilo danas? Pa danas, treći dan već kako se izvlačimo iz hrvatsko-muslimanskih ofanziva. Treći dan. I nekako smo se izvukli ispred artiljerije, ispred svega. I nakon brze i agresivne vojske došli smo tu. I kad smo računali da smo se izvukli, rekao ajmo sad malo da pojemo, tri dana ne jedemo, ne pijemo. Da popijemo kavu i tu iskuvali kod ljudi. I samo što smo popili, rekao sad aj krenemo, imamo gore izvor neki, popćemo vode, ledane i idemo. I ja da idem upali traktor, avion, kako se zove, ne znam, MiG koji je, nisam uspio ni vidjeti, nalete iz pravca, kako se zove opet, ne smije svoj, iz pravca Zagreba naleti i preleti preko nas i u naobratu, u povratku, pusti granatu, ubije moju rođenog brata na mjestu, mamu i brata od strica, od ujaka, pački, moje dvoje djece, malodjetnih, mali 10 godina. Kako su se zvali njihova imena? Goran, stari, Rajko mlađi, geleri po nogama, na svu sreću ostali živi su.